Evo, prvo hvala vam svima što ste došli na konferenciju za medije. Kao sve važne stvari u ovoj državi, tek s aferom, nažalost, nešto dođe u fokus. I govorio sam u Hrvatskom saboru o temi peradarstva pa nekih 20-ak puta. A onda su ti problemi došli na red rasprave kad se masovno krenulo uništavanje kokica. Organizirao sam okrugle stolove o važnosti stočarstva, mislim 3 okrugla stola na temu stočarstva i hrane sa sveučilišnim profesorima, strukom i drugim kolegama iz drugih stranaka, a tema je došla u fokus javnosti kad se pojavila afrička svinjska kuga i kad je krenulo uništavanje svinja. O pčelama sam govorio, mislim, 30-ak puta, imao 2 okrugla stola, malo je nezahvalno govoriti o sebi, jeli, dajte, ono, usta moja, hvalite, ali šta ću, moram samo da vam nekako napravim jedan uvod. Kažu mi pčelari, prvi put u Hrvatskom saboru od 1991. da ih je neko doveo u Hrvatski sabor, 136 hrvatskih OPG-ova pčelara, 2 okrugla stola. Prvi put žive pčele uvedene u Hrvatski sabor kroz zapisari, prvi put izložba pčelara, pčelarskih proizvoda ovdje u Hrvatskom saboru. I ne bih htio da i tema pčelara dođe u fokus javnosti za otprilike nekoliko mjeseci, kada dođemo do toga da ćemo se javno pitati hoćemo li imati hrvatske pčelare i što će biti nakon njih. I nisam siguran da hrvatska javnost, s obzirom koliko je lobotomirana sa ne temama i temama, uopće zna koliko su nam važne pčele. Više od 70% svih biljaka, svega što mi imamo, evo, na primjer u Hrvatskoj, ali na razini svijeta, imamo samo radi pčela, jer ih oprašuju pčele. I one tu nisu samo radi meda, iako ću ja danas govoriti o medu i uvoznom lobiju, nego su one izrazito važne za cijeli ekosustav i za bioraznolikost. Pčele same radi nametnika tamo negdje od 1984. godine ne mogu živjeti bez pčelara. Dakle, vi ako sad pustite pčele iz košnice, one ne mogu živjeti više bez pčelara. A mi danas smo u situaciji da pčelari su nam sve stariji, ogroman broj hrvatskih branitelja su hrvatski pčelari, i da jednostavno ne mogu se više boriti i protiv uvoznog lobija, a sad ću vam argumentirati, i protiv oni koji upravljaju ovom državom, jer ne osjećaju dovoljnu potporu vladajućih. Neredi na tržištu, ogromni neredi na tržištu, ogromni uvozni lobiji kojima se dopušta da uvoze nešto što nije vidjelo ni pčele, ni biljke, ni šume, ni ničega, a onda se prodaje u teglici sa naljepnicom meda, dovelo je do toga da hrvatski pčelari više ne mogu ni disati, ni poslovati. Imati snažne hrvatske pčelare trebala bi biti nacionalna strategija svake države koja drži do sebe, a ja ću vam objasniti sada kroz konkretne primjere što se događa. U 2 velika trgovačka lanca u Republici Hrvatskoj prošli tjedan cijena kilogram meda. Dakle, kilogram meda 2,90 € i 2,97 €. A ako vi znate da trošak staklenke, poklopca, one naljepnice, za bilo koje hrvatskog pčelara iznosi minimalno 60 centi, ako znate da se tu moraju računati troškovi otkupa meda, prijevoza meda, punjenja meda, kartonskih kutija, slaganja na police i na koncu trgovačka marža, onda je suludo da takva cijena može postojati na tržištu nečega što se zove med, ali u stvari nije med, to je patvorina. Inače, cijena našeg meda da bi mogla uopće opstati na kopnu je 8 €, a u priobalju na moru je 11 € radi zahtjevnosti terena i nedostatka bilja. I onda pčelari moraju puno više seliti svoje košnice, ima tu puno više nedaća i zahtjevnosti na terenu kad pričamo o pčelarima po otocima i na priobalju. Imamo, da ne bude samo da kritiziramo, mi u Mostu uvijek se trudimo biti konstruktivni i ja ću vam ovdje iznijeti nekoliko prijedloga. PDV koji je trenutno suludo na 25%, jeli, na med, na nešto što donosi toliko zdravlja ljudima koji ga koriste, bi trebao ostati 25%, ali samo na med uvoznog lobija. A med hrvatskih pčelara, za koji se zna, dakle, po obilježjima, po nacionalnoj staklenci i svemu ostalome, da je med hrvatskih pčelara, država bi trebala spustiti PDV na 3%. I tako konkretno pomoći hrvatskim pčelarima da opstanu, a s druge strane da prepoznaju javnost, da ljudi prepoznaju da nema smisla davati ni 1 euro za nešto što je šećerac, radi se od šećernog sirupa, dolazi iz Kine i puni naše police. Pozivam Državni inspektorat, samo ako izguglate, prošle godine u nekoliko navrata su tone i tone fake meda maknute s naših polica, i pozivam još jednom Državni inspektorat da stvarno radi svoj posao, da kontrolira med koji se prodaje kao med, u stvari je patvorina na hrvatskim policama. A isto tako pozivam Hrvatski pčelarski savez, čiji sam i sam član, da kvalitetnije vodi brigu o svojim pčelarima, da plati detaljnu neovisnu analizu patvorina, inače vam to košta, sad je neki 700 eura, 750 eura, i inspektorat kad uzima med u kontrolu, onda uvijek se jedna teglica kad se plombira šalje se u Njemačku, jer trenutno Njemačka jedina radi 100% potpune provjere patvorenog meda, i kad dođe njihova analiza onda znate da je nešto ili patvoreni med ili nije. Evo, dakle, završit ću. Ako se ne promijeni ništa, i ovo vam govorim, informacija je baš od hrvatskih pčelara, od 12.000 ljudi koji se bave sa pčelarstvom, kojima je to život, koji nisu samo pčelari, jer nema tu nikakvih milijuna, nema tu kupovine skupocjenih automobila i stanova i ne znam, od pčelarstva. Oni rade jedan izrazito vrijedan i human posao, jer omogućuju prvo svoje obitelji, naravno, da preko tog meda mogu mnogi profesionalni pčelari samo od toga žive, jer mogu se prehraniti svoje obitelji, svoju djecu, ali prvenstveno oni rade human posao zato jer omogućuju da mi imamo hranu, omogućuju da ekosustav funkcionira i da bioraznolikost funkcionira u Republici Hrvatskoj. I iako je bilo puno najava vladajućih da će se spuštati PDV na med, ne znam, možda predsjednik vlade, evo, čeka još da prođe koji tjedan pa će kao Djed Mraz u zakašnjenju, s obzirom da vadi iz tog svog iz te svoje vreće Djeda Mraza, vidimo da su izbori blizu, pa onda namiruje koga treba namiriti, pa možda se sjeti namiriti hrvatske pčelare. Ja nemam ništa protiv toga, mislim da je nekad bolje ikad nego nikada, ali evo još jednom apeliram na vladajuće, na predsjednika vlade, njegova je tu najveća odgovornost, a na koncu svi znamo da nijedan ministar ne donosi nijednu odluku bez Andreja Plenkovića, oni su manje više svi tu lutkice na koncu, pa još jednom apeliram na njega, koji je tu alfa i omega svega i na njemu je sva odgovornost, da pomogne hrvatskim pčelarima, od kojih su ogroman broj hrvatskih branitelja, da spusti PDV na med hrvatskih pčelara na 3%, a s obzirom da nam je proračun od 2016. do 2024. narastao u ogromnom postotku, 2016. je bio koliko, 15 milijardi eura, a 2024. sad imamo ga na 29 milijardi eura, ne sumnjam da kada tu ruku svoju gurne u našu vreću novca, jer to je naš novac, da će naći nešto i za hrvatske pčelare. Hvala vam, evo toliko od mene. Zamislite što je bilo da se dođe kaj nismo spremni, pa naravno da smo spremni. A teško je nekad odgovoriti normalno na takva pitanja. Bez patetike, mi stvarno 3,5 godine svako tamo gdje je u onom svom području djelovanja dajemo sve od sebe, radimo u doslovnom smislu svaki dan i ne znam, evo jutro smo pričali u našoj grupi i baš jedva čekamo izbore. Jedva čekamo izbore, spremni smo i duboko se nadamo da će narod progledati i da će shvatiti da je Hrvatska zarobljena korupcijom, zagušena korupcijom i da bi nas svima bilo puno ljepše i bolje kad bi Andreja Plenkovića poslali gdje god on hoće, nek ide čovjek u Brisel, a makli ih s vlasti, da možemo Hrvatsku posložiti da bude poštenija, pravednija država.